Tako kažem, poželio Plenkovića, kako se vam čini? Pa to je onako malo neozbiljno, što i sam rekao, bila bi baš fora. Ne određuje se predsjednički kandidat po tome što je fora. Predsjednik vlade Plenković ima puno odgovorniju funkciju i prema Ustavu i prema zakonima i važnija je objektivno i snažnija politička pozicija predsjednika vlade nego predsjednika Republike. A u njihovom srazu koji se dogodio na parlamentarnim izborima čini mi se da je predsjednik vlade uvjerljivo pobijedio. Tako da nema on potrebe izlaziti na megdan nikome, kako je rekao Milanović da se sakriva, on se nije sakrio, on je odradio parlamentarnu kampanju pa i kampanju za europske izbore, tako da je pobijedio. A ovo sve ostalo sad su jeftine provokacije. Imate li vi ambiciju izaći na megdan? A ja sam o tome već govorio mnogo puta. Moje ambicije su ispunjene time što sam predsjednik Hrvatskog sabora. Predsjednik Milanović učer je najavio da će biti pristojni i vjerujete li? To nije pitanje moga vjerovanja, to je pitanje njegove odluke. Da li će se ponašati onako kao što smatram da je ispravno, da ipak čuvamo razinu komunikacije, ili će ući opet u onaj vulgaran i neprimjeren način komuniciranja, ali to prepuštam njemu, neću se miješati ja u njegov rad i djelo.